Kakve su vaše plaće u privatnom sektoru? Kakve su, rasle su plaće u javnom sektoru? Kakve su plaće ljudi koji rade u privatnom sektoru u Hrvatskoj? Što je vlada po tom pitanju napravila? Ostavila je to jedinicama lokalne samouprave i onda kad imamo dobro gradonačelnika kao što Sinj ima, onda je porez na dohodak 18, kad imamo u Zagrebu nesposobnu gradsku upravu, onda je 23%, je li, porez na dohodak. Pa Sinjani imaju veće plaće, pa Sinj po prvi put ima ne samo pozitivan prirodan prirast, nego Sinj ima rast zaposlenosti od 20%, pazite, 20%, i Sinj ima najveći rast obrtnika u Dalmaciji. Najveći rast. I tako kad ovi pričaju, podcjenjuju Bulja, neka malo pogledaju što rade i kakvi su njihovi rezultati. Najneuspješniji ministar iz Sanaderove vlade Primorac, loš premijer Zoran Milanović, a ovi ostali nisu ni mjesnu zajednicu koji su se kandidirali vodili. Tako da, toliko o kandidatima za predsjednika.